Kako nije bilo ashabima tvojim samo barek vrela duše svoje pojit i gledat u miljenika svijeta, rad tebe i dunija ovako procvjeta. Sretan je i kamen na koji si svjetlo tvoje tmini pričini je dalo. Ti si bio sunce što i noću sija, pečat vjere i kruna evlija. Mir iz duše tvoje i sad zemlju budi, za tobom i sada vasio na žudi. Na mirađu želju samo jednu zbori, da mu umet nikad u vatri ne gori. Samo srce moje griješno što tebi zbori. Allahumma salam.